Kaže poznati islamski učenjak Muhammed ibn Salih al-Utejmin u komentaru ovoga hadisa da se pod gole obučene misli na tri vrste žena. To su žene koje oblače prozirnu odjeću, žene koje oblače tijesnu odjeću i žene koje oblače kratku odjeću. Zato upozoravam sestre da, a nije poslanik sa selem ograničio da se to odnosi na ljude, da se to odnosi na određenu grupu ljudi, nego je uopšteno rekao da će ta, da će ta grupa, da će ta vrsta ljudi, da je poslanik sa selem više neće vidjeti nakon što ode sa ovoga svijeta. Isto to važi i za njihovo odijevanje pred sestrama muslimankama. Ne smije se dozvoliti da se oblače pred njima, da pred njima oblače tijesnu odjeću ili prozirnu odjeću ili kratku odjeću. Zbog toga što na taj način bivaju loš uzor jedne drugima i čine prijestup ili suprotstavljaju se ovome hadisu kojeg smo spomenuli. Od pogrešaka u odgoju djece jeste obezbjeđivanje svega onoga što može biti, što može negativno utjecati na odgoj djece. To je izraženo pogotovo u našem vremenu. Kada roditelji obezbjeđuju svojoj djeci sve ono što je u trendu, kao što su video igrice, satelitske antene, TV, igračke koje nose različita nevjernička obilježja itd. Roditelji učestvuju na taj način u njihovom kvarenju, jer oni time ne uzdižu svoju djecu, niti im ukazuju počast, nego ih ponižavaju na taj način, kao što smo to naveli iz govora imama Ibnul Kajima, kada kaže, oni misle da ih na taj način, da ih časte, da im čine počast, a oni ih ponižavaju i misle da im ukazuju milost, a oni im nepravdu čine. Zato i na roditeljima u ovome vremenu, bez obzira u kakvom mi vremenu živjeli i do čega sve moderna nauka došla i do čega sve čafiri došli, mi ne smijemo slijediti nevjernike u onome što štetno djeluje po našu djecu i po njihov odgoj i što može koštati i nas i njih Allahove dželešanu srdžbe ili njegove kazne. To su bile neke najznačajnije greške koje se čine u odgoju djece. A za kraj ostavljamo znači treću tačku u kojoj ćemo spomenuti neke stvari koje nam pomažu da ispravno odgojimo svoju djecu. Ili bar djelimično učestvujemo u njihovom ispravnom odgoju. Prva stvar koja puno utiče na ispravan odgoj djece jeste izbor časne i čestite supruge. Vjerniku ne dolikuje, niti mu priliči da kada se odluči na ovakav jedan krupan korak, kao što je brak, da ne učini istiharu, da ne zatraži od Allaha dželešanuhu pomoć u onome što je odlučio i da se ne savjetuje sa učenim ljudima ili sa ljudima koji imaju iskustva u pitanjima braka. To ne priliči vjerniku. Zbog čega? Zbog toga što žena ima veliki uticaj i na djecu i na čovjeka. Djeca se odgajaju u njenom krilu i sa njom i poprimaju njene osobine, da li bile one loše ili bile dobre osobine. Isto tako žena može pozitivno, odnosno negativno utjecati na čovjeka. Zato se spominje u jednom arapskom primjeru da je čovjek na vjeri svoje žene. Inače mi znamo da u hadisu kaže poslanik sa selem da je čovjek na vjeri svog prijatelja. Ali u ovome primjeru se spominje da je čovjek na vjeri svoje žene. Zbog toga što čovjek, zbog prevelike ljubavi ili sklonosti ka svojoj ženi, ne suprotstavlja joj se u onome što ona zatraži od njega. I ako žena bude hajirli i bude od njega tražila ono što traži njegov gospodar, može ga popraviti. Zato je čovjek na vjeri svoje žene. I više žena utiče na čovjeka nego čovjek na ženu. I zato je bitan izbor čestite i čedne supruge. Kaže Ebu Aswad Ad-Duali, poznati islamski gramatičar i stilističar svojoj djeci. Kaže, činio sam vam dobročinstvo dok ste bili mali. U stvari, činio sam vam dobročinstvo prije nego što ste se rodili, kada ste bili mali i nakon što ste odrasli. Kaže, kako to? Nije im bilo jasno kako im je činio dobročinstvo prije nego što se rodili. Kaže, odabrao sam vam majku zbog koje nećete biti kuđeni i psovani.
Tako da je ovo jedna od bitnijih stvari koja utiče na ispravan odgoj djece. Druga stvar koja utiče i koja pomaže ispravnom odgoju djece jeste da čovjek traži od Allaha Đelešanuhu da mu podari čestito potomstvo. Ovom dovom je protkan Kur'an. Vidimo Allahove poslanike, alejhimu selam, da traže od Allaha Đelešanuhu da ih opskrbi čestitim potomstvom, da im da čestito potomstvo. Pa kaže Zekerija alejhisselam u suri Ali Imran: "Habli min ladunke zurrijeten tajibe, inneke semiu dua." I podari mi čestito potomstvo od tebe, jer ti si onaj koji čuje dove, koji čuje pozive svojih robova. A u suri Furkan se spominje da je jedno od svojstava kojim se karakterišu vjernici da mole Allaha Đelešanu da im podari lijepo potomstvo. والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Gospodaru naš, učini nam radost u našim porodicama i potomstvu i učini nas predvodnicima bogobojaznim. Treća stvar koja pomaže u pravilnom odgoju djece jeste upućivanje dove za njih. Malo prije smo spominjali da je jedna od grešaka upućivanje dove protiv djece. Vjernik nikada ne smije moliti protiv svoje djece. Ako su djeca na pravom putu, treba moliti Allaha Đelešanu da ih učvrsti, da im poveća znanje, da poveća njihova dobra djela. A ako su na lošem putu, da moli Allaha Đelešanu da ga uputi i da ga vrati na pravi put i da ga učini od sretnih, a ne od nesretnih. Sljedeća stvar koja pomaže u ispravnom odgoju djece jeste zasađivanje ispravne akide u njihovim srcima dok su još mali. Ispravnog vjerovanja. Djeca dok su još mala i kada počnu saznavati, trebaju se učiti izgovoru šehadeta. Zatim, veličanju Allaha Đelešanu. Ono što je jako bitno, da se kod djeteta stvori svijest o veličini Allaha Đelešanu. Da je on kadar sve učiniti. Da on sve vidi, da on sve čuje i da on sve zna. Da je on iznad sedmog neba. I ne treba se ustručavati od toga. Neko će reći, pa djeca to još ne razumiju. Ja ću navesti primjer Abdullaha ibn Abbasa u trećoj ili četvrtoj godini, kada je klanjao sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kako je razumio određene stvari. Pa kaže, navodi imam Buharija, da je Abdullah ibn Abbas klanjao sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. I stao je pored njega i malo je odmakao svoje noge od njegovih nogu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je povukao, izravnao sa sobom, a on se ponovo vratio. Kada su završili namaz, pitao ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zbog čega si to uradio, ja sam te povukao naprijed?" Kaže: "Ti si Allahov poslanik, kako meni dolikuje da ja stanem ravno sa tobom?" Abdullah ibn Abbas u trećoj ili četvrtoj godini, ne znam tačno, ali pogledajte njegovog razmišljanja i razumijevanja i zbog toga ga Allah Đelešanu i učinio jednim od predvodnika uleme ovoga ummeta, jednim od velikana ovoga ummeta. I to je dokaz da dijete u tim godinama može razumjeti ove stvari. Jer je ono rođeno sa tim stvarima, rođeno je sa prirodnom vjerom i treba ga posticati na tu prirodnu vjeru, ne govoriti mu ono što on ne razumije, ali govoriti ono što sigurno razumije i može podnijeti jer se sa time, sa tom vjerom, sa tom prirodnom vjerom rodio. Zatim, četvrta stvar koja će nam pomoći u ispravnom odgoju djece, u stvari peta stvar, podučavanje djece svim pozitivnim stvarima ili navikama ili osobinama na koje je postakao islam, kao što je bogobojaznost, strpljenje, darežljivost, plemenitost, potpomaganje, hrabrost, džihad, traženje znanja i tako dalje. S druge strane, razbijanje kod djece svih ružnih navika koje je islam zabranio, kao što je škrtost, pohlepa, strah, osveta, ogovaranje drugih, prenošenje tuđih riječi i tako dalje. Dijete se treba navikavati i učiti ovim osobinama. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Innamal ilmu bit'allum wa innamal hilmu bit'tahallum." Znanje se stiče učenjem, a blago se stiče razblaživanjem
i nastojanjem da čovjek bude blag, a ne tako što će odbiti i reći ja sam po prirodi takav, ja se ne mogu popraviti, što je jedna od ružnih izreka među muslimanima. Zatim sljedeća stvar koja pomaže u lijepom odgoju djece jeste da roditelji nastoje da pred djecom ne izgovaraju osim lijepe riječi. Da nastoje pred djecom izgovarati lijepe riječi i na taj način i učiti tom lijepom govoru. I da se čuvaju svih ružnih riječi koje djeca mogu zapamtiti. I zatim normalno ponavljati. Mi danas možemo vidjeti djecu od 3, od 4 godine da upijaju sve što čuju. A zatim to izgovaraju, onda se čudimo od koga su to čuli. Čuli od nas, nismo ni svjesni da su čuli od nas. Mi samo krivimo komšije. Komšije, to su oni, naša djeca od komšija čuli, od njihove djece, a mnoge stvari čuju i od nas. Zato pred djecom treba govoriti lijepe stvari kako bi se djeca naučila. Kada uradi nešto lijepo, treba mu reći Allah te nagradio, jer ćemo ga time naučiti da i ono nekome drugom kada mu da, kaže Allah te nagradio. A to vam nije skriveno, vi to već vidite kod svoje djece. Oni koji praktikuju ove adabe kod svoje djece, već te rezultate vide. Ili kada nešto pogriješi, ne treba mu reći Allah te ubio i ovaki si onaki si, nego dijete ne valja to raditi i savjetovati ga kako treba raditi. Zatim od stvari koje mogu pomoći u odgoju djece jeste učenje djece Kur'anu. To je korisno zbog dviju stvari. Prvo, zbog toga što je zapošljavanjem Kur'anom, njegovim učenjem, njegovim izučavanjem, njegovim pamćenjem, jedan od najčasnijih i najljepših poslova. S druge strane, mi čuvamo svoju djecu, čuvamo njihovo vrijeme, čuvamo da ga provode bez veze. A nema sumnje da će taj Kur'an ostaviti traga na toj djeci. Pogotovo ako nauče na pamet Kur'an, da će taj Kur'an utjecati na njihov ahlak, na njihov moral, na njihovu etiku i na njihovo ponašanje i na njihov odnos i prema samim roditeljima. Neće mu dati Kur'an, nego će Kur'an u njegovom srcu stvoriti izvor mudrosti koje poslije treba razvijati i jačati. To su bile neke stvari koje će nam pomoći u odgoju, ispravnom odgoju djece. Naše predavanje se približilo kraju, ostale su još 2 minute. Ja vam te 2 minute poklanjam. Molim Allaha Đelešanu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nas uputi na pravi put, da nas održi na njemu i da nas pomogne u odgoju naše djece.